kao potvrda i dokaz da govori istinu. Allah Đelešanuhu je sa svakim poslanikom poslao nadnaravnu pojavu koja je bila poznata u to doba. Muhammeda sallallahu alaihi wasallame Allah Đelešanuhu je poslao cijelome čovečanstvu. On je bio Arap i prvenstveno je pozivao Arape u islam. I Allah mudri je htio da nadnaravna pojava koja će biti data posljednjem Božijem poslaniku ostane do sudnjega dana. Sve ostale nadnaravne pojave koje su bile date prijašnjim poslanicima odlazile su sa smrću tih poslanika. Jedino nadnaravna pojava mu'džiza Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i dan danas živi među nama i izazov je i istinita tvrdnja i potvrda da je on alejhi salatu ve selam poslan od Allaha dželle šanuhu i da govori istinu. To je Allahov govor. Vječni Kur'an, Božji govor gdje Allah dželle šanuhu u tom istome govoru poziva i ljude i džine da ako mogu da se sastave, da se dogovore i da svo svoje znanje i umijeće u jeziku i sve ono što posjeduju od elemenata znanja da upotrebe kako bi, ako smatraju da to nije Božji govor, da makar jednu suru sastave sličnu Kur'anu ako istinu govori.